Nakon talačke krize u kojoj je ubijen tužilac Mehmet Selim Kiraz, u Istanbulu je i danas bilo dramatično. Turske snage bezbjednosti ubile su jednog napadača, a drugi je uspio pobjeći nakon pucnjave ispred sjedišta policije u Istanbulu. Dva policajca su ranjena, a sve policijske jedinice su u stanju pripravnosti. U međuvremenu, zbog dojave o bombi, avion kompanije Turkish Airlines na letu ka Lisabonu preusmjeren je nazad ka Istanbulu, što je treći put u posljednjih 7 dana da su avioni ovog prevoznika primorani da promijene kurs. U još jednom incidentu naoružani muškarac upao je u prostorije turske vladajuće stranke. U kancelarije Partije pravde i razvoja predsjednika Erdogana ušao je naoružani muškarac i kroz prozor istakao zastavu Turske, na kojoj je osim polumjeseca i zvijezde naslikan i bijeli mač. Policija ga je ubrzo savladala. Ovaj incident desio se dan nakon dramatične otmice tužitelja Mehmeta Selima Kiraza, koji je ubijen tokom policijske akcije spašavanja, a koja je šokirala tursku javnost i izazvalo tenzije. Stotine ljudi okupilo se u Istanbulu kako bi mu odali posljednju poštu. Ovo nije bio napad protiv jednog naše kolege, nego protiv cijelog pravosudnog sistema u Turskoj. Ovo je bio terorizam kojem je cilj da uništi nevine ljude i koji prijeti javnoj sigurnosti. Istanbulski tužitelj Mehmet Selim Kiraz, kojeg su juče kao taoca u sudu držali pripadnici zabranjene ljevičarske grupe, podlegao je povredama u bolnici nakon što je sa 3 metka ustrijeljen u glavu tokom talačke krize. Uradili smo sve što smo mogli, uprkos svim naporima da ga spasimo. Mehmet Selim Kiraz je preminuo. Dvojica otmičara koji su u njegov kabinet upali prerušeni u advokate, likvidirani su u policijskoj akciji. Vlasti su naglasile da je to bio i napad na tursko pravosuđe, tursku demokratiju i sve stanovnike Turske. Ovakva vrsta događaja uvijek izaziva zabrinutost. Moramo preduzeti odgovarajuće mjere kako bi se spriječile u budućnosti. Terorizam nije problem samo našeg regiona, nego globalni problem i borba se mora voditi na međunarodnom planu. Uvijek postoji mogućnost provokativnih terorističkih napada kada se izbori približavaju. Pozivam narod da bude ujedinjen u borbi protiv ovakve vrste napada. Ubijeni tužitelj istraživao je okolnosti smrti jednog mladića kojeg je policija ranila na antivladinim protestima 2013. godine, a koji je preminuo poslije 269 dana provedenih u komi.